Meni se sada u studio pridružio moj sljedeći gost, to je Slaven Dobrović iz Mosta, saborski zastupnik i čelni čovjek Zagrebačke gradske organizacije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Da krenemo prvo s ovim najaktualnijim, a to je kampanja. Tko je za vas pobjednik sinoćnje debate? Pa, mislim, sinoćnja debata je organizirana na način da mi samo smo utvrdili znanje oko toga tko je lijevo, tko je desno. Žalosno je vidjeti da je tako koncipirana debata, dakle za predsjedničke izbore 21. stoljeće u Hrvatskoj, zemlji koja je silno podijeljena, gdje bi glavna pitanja trebala biti borba protiv klijentelizma i korupcije, ali ne na ovako pojednostavljen, u stvari plitak način, kako smo to jučer vidjeli. Egzodus, iseljavanja iz Hrvatske, pitanje demografije, pitanje odnosa prema okolišu i mnogim drugim pitanjima, mi to jučer nismo mogli vidjeti. Dakle, bilo bi jako zanimljivo ustanoviti koji su to kandidati spremni za kvalitetan odgovor upravo na ta pitanja. Naravno, mi u Mostu držimo da je najbolji kandidat i jučer i također se pokazalo Miroslav Škoro, da je to jedina osoba koja u ovim danim okolnostima može pokrenuti ono što je nužno za Hrvatsku, a to su promjene. Dakle, nama treba osoba koja je spremna oduprijeti se svem otporu koji će klijentelistički umrežene snage u Hrvatskoj, koje su vrlo snažne i obimne, pružati na svako djelovanje donašajući promjene. Dakle, to su vrlo veliki izazovi i to ćemo naravno tek vidjeti kada se dođe na mjesto predsjednika. Sasvim sigurno sadašnja predsjednica za to nije spremna, ona je dio tog sustava. Bivši premijer je u stvari još manje. Prema tome, Miroslav Škoro je za nas nada da bi prestalo uzalud teći vrijeme u kojoj Hrvatska stagnira, a naši susjedi napreduju. Ne slažete se očito s ocjenom dijela analitičara i novinara i općenito dojma da Miroslav Škoro nije bio dobar na jučerašnjoj debati, da nije došao do izražaja? Pa, ovako ću vam reći. Jučerašnja debata je koncipirana kako je koncipirana. I ona, dakle, kratka pitanja, jednominutni odgovori, oni ne dozvoljavaju uopće uvid u sadržaj, u srž, u to je li kandidat spreman, je li uočava problem, kako vidi sebe na toj poziciji, nego je u stvari sve svedeno na jedan dojam. Dakle, na jedan PR dojam koji u stvari, a vidimo po pitanjima, samo jača podijeljenost nacije. Dakle, nacija bi bila, trebala biti podijeljena od toga jesmo li za napredak, za promjenu, što znači odmicanje od bilo kakvih klijentelističko-korupcijskih veza, jer te veze su proširene po svuda. Jako je danas teško naći čovjeka koji će na jednoj poziciji predsjednika države u ovom slučaju biti spreman na promjene. Jer to znači samo suočavati se sa vrlo velikim otporima. Ja sam osobno imao prilike s time se suočiti. Kandidat kojeg vi podržavate, Miroslav Škoro, dao je jučer i jedan, možemo tako i reći, alibi u slučaju da ne prođe dalje, a to je da sumnja da će biti krađe na ovim izborima. Mislite li vi da je moguće 2019. godine u Hrvatskoj ukrasti predsjedničke izbore? Mislim da je itekako moguće. Naime, ljudi koji imaju nešto što ne zaslužuju, spremni su učiniti sve. Pa to je onda i krađa. Dakle, krađa narodne volje, krađa listića, koje kakve malverzacije, i zato je jako važno da se građani uključe. Nemojte misliti da je sve to danas riješeno, digitalizirano, dakle informacijski sustav, i da je vrlo teško krasti. Moguće je takako krasti, pogotovo na mjestima gdje je manje ljudi, na mjestima gdje je u toku prebrojavanja listića, dakle pisanje izvještaja, bez dovoljno promatrača, dakle neovisnih ljudi koji su spremni za 0 kuna tamo biti, boraviti i u stvari štititi javni interes. Moguća je krađa, jako je važno da se o tome razgovara i da se na to pazi.
Kako ste doživjeli predsjedničinu izjavu o korumpiranosti u SOA-i? Bili ste dijelom one vlade Tihomira Oreškovića kada se događala ona smjena čelnog čovjeka SOA-e i svega što se tada događalo između njih dvoje? Da, tu je bilo na toj relaciji svakakvih peripetija. Ova jučerašnja izjava ničim izazvana je vrlo značajna. U stvari bi bilo zanimljivo pitati predsjednicu šta je ona poduzela kad je došla do tog saznanja, jer ako je ona spremna to tako iskazati, onda je za očekivati da je spremna na neke druge korake. Jer šta sad znači tamo ima korupcije? Međutim, ja nisam siguran da je ona na to spremna. To je u stvari bio jedan PR potez gdje se ona želi eto svidjeti građanima Republike Hrvatske, jer evo ona vidi korupciju. Tu je ujedno ja vidim i njezinu svu odgovornost, jer ona je suodgovorna za taj resor i itekako sad na kraju mandata ja mislim da je morala poduzeti nešto po tom pitanju. Iako kada govorite o njemu, govorite o promjenama i to u pravom smjeru, jedan dobar dio javnosti zabrinut je zbog izjava Miroslava Škore, kandidata, dakle ne Mosta, ali kojega vi podržavate. Slažete li se vi s njegovom najavom da bi pomilovao Tomislava Merčepa? Pa vidite, i ovo pitanje kad se ovako iznosi javno na jedan prilično jednostavan, u stvari plitak način, stvara ništa drugo nego podjele. Jer pomilovanje čovjeka koji je osuđen za ratni zločin je izuzetno složena stvar. Niz je tu pitanja koje bi pažljivi promatrač toga stanja morao se upoznati. Dakle, naravno težina djela, psihofizičko stanje, pitanje pokajanja, pitanje duljine izdržavane kazne. Dakle, sve su to pitanja koja se moraju odgovoriti da bi se o tome moralo valjano suditi. Ali sve su ovdje to pitanja koje Miroslav Škoro ne zna pa je rekao ja da ne bi ga pomilo. Ja ne znam je li on zna ili ne zna. Otkud bi zna? To ja to ne mogu znati. On je kao osoba koja je sad vrlo aktivna u natjecanju za ovu vrlo važnu politiku bi mogao nešto više znati. Uglavnom, smatram da takvo isticanje ove teme i u stvari, on ju je isticao. Točno. To je vjerojatno možda krivi potez, jer nas građane traži na jedan plitki uvid. Mi imamo svi plitki uvid o tome jesmo li za ili protiv. I to je odmah stvaranje u stvari te jedne fronte gdje su jedni protiv drugih. Mi trebamo zajedništvo svih onih koji su spremni stvarati prilike da se u zemlji živi kvalitetno od rada. Dakle, da se prosperira na temelju vlastitog rada, vlastitih kompetencija i da se za to stvore uvjeti. Da bi se to postiglo, nužna je borba protiv upravo te stranačkog klijentelizma koja je, kažem, vrlo raširen. Mi moramo znati, kad već govorimo o ovome pitanju, da je mi imamo situaciju u Hrvatskoj da su mnogi ratni zločinci sa strane, naravno, agresora, za koje je naravno da objektivno možemo zaključiti da se radi o daleko većem broju, da mnogi hodaju slobodni. A radi se o vrlo teškim zločinima, dakle oni nisu niti procesuirani, a kamoli da su na izdržavanju kazne. To je nešto što frustrira ovaj narod i bilo bi jako dobro, ako želimo s tim završiti, da se svi ti procesi pokrenu i što prije završe. Slažem se, ali temu Tomislava Merčepa nametnuo je Miroslav Škoro u intervju. Sam je objavio. Mislite da je pogriješio, da nije trebao? Ja ne mogu to doista suditi jer nemam dobar uvid. Uz ime Tomislava Merčepa se vežu doista vrlo nezgodne stvari. Međutim, čovjek je osuđen i na izdržavanju je kazne. Jako teško je sada suditi o tome je li on zavrijedio pomilovanje ili ne. Ja zbilja ne bi dalje više o tome, ali kažem, stvar je kompleksna i jako je loše ako se narod tjera da sudi na temelju plitkih uvida. Dobro, evo, preuzeli ste zagrebačku organizaciju Mosta. A koje ciljeve ste postavili? Gradska oporba dosta je aktivna, surađujete tu s SDP-om i Ljevicom? Ovako, mi ćemo surađivati sa svima koji su spremni na promjene. Dakle, ali promjene koji doista to i znače.
Jer sjaši Murta da bi došao neko drugi, to nije rješenje. Dakle, mi imamo sustav u gradu koji se na jedan klijentelistički način vodi već osim toga tako je u Hrvatskoj. Jako dugi niz godina, dakle gotovo 30 godina. Hrvatska mora i može postati jedna zemlja u kojoj se živi od rada na kvalitetan način. Mi imamo sve preduvjete za to. I naprosto smatram da je došlo, da je već krajnji čas da se oko toga zauzmemo kvalitetnije. U Zagrebu je niz tema na kojima se može raditi i pokazati da se može drugačije. Kao što ste i sami rekli, imamo zapravo istu političku situaciju na nacionalnoj i na gradskoj razini. Imamo koaliciju Milana Bandića i HDZ-a. Tko je tu po vama, tko me dužan, tko tu kome radi usluge i u kojem trenutku? Može li se to uopće raspetljati? Pa to je u stvari nevažno jer naravno negdje se nešto dobije pa se negdje da. To je jedna politička trgovina koja za narod znači jako velika cijena, jer jako velika cijena se plaća zbog nečinjenja. Dakle, ako mi ne idemo napred, mi stojimo, u stvari nazadujemo. Mi imamo situaciju da niz segmenata sektora stoji praktički na istom mjestu. Pogledajmo pitanje, recimo, europskih fondova. Europski fondovi koji stoje na raspolaganju bivaju neiskorišteni. Međutim, nije samo pitanje iskorištenja ili neiskorištenja. Vrlo rijetko se priča o kvaliteti iskorištavanja. Jer ako se europski fondovi koriste za krive namjene, ako se plaćaju projekti, objekti, postrojenja koja ne služe ničemu nego uvozu nekakve opreme gdje je očito sve dogovoreno na jednoj klijentelističkoj razini opet, onda šta mi imamo od toga? Dakle, koji je doprinos za kvalitetu življenja, za hrvatsko gospodarstvo? Nikakav. Dakle, mi se moramo boriti protiv svih tih tema. Ja uopće ne držim da su jedino ljudi koji su trenutno u Mostu ili oko Mosta ti koji to vide. Dakle, ljudima je dosta. Osim toga, 170 tisuća ljudi koji je iselilo iz Hrvatske u 2-3 godine. To su sve ljudi koji su toga itekako svjesni, koji su vidjeli da u Hrvatskoj, makar su educirani, makar su spremni raditi za kruh, nema budućnosti i oni su iselili. To su ljudi koje mi trebamo vratiti, ali ne tako da ih molimo ili dajemo subvencije, nego da im čisto stvorimo jednu političku klimu novu gdje se do posla zapošljavanja može doći na normalan način, gdje se dodjela recimo državnog zemljišta čini na jedan transparentan i kriterijalan način itd. U svim segmentima. Koja je vaša taktika za borbu protiv Milana Bandića, dugovječnog gradonačelnika koji svaki dan hoda po terenu, govori ovo smo mi napravili, ovo ćemo napraviti, koji stalno za sebe govori da ima rezultate tih izbora i koji na kraju krajeva ne dopušta ni novinarima da postave pitanja, znamo kako to izgleda s njim biti na terenu? Sigurno kako ljudi odlaze iz zemlje, a kako on ujedno i zapošljava ljude, makar ih ne treba po kakvim gradskim poduzećima, da je situacija sve teže. Jer to je taj klijentelizam na najnižoj razini, gdje vi u stvari kroz plaće, kroz obitelji koje ovise o tim plaćama, u stvari vežete ljude za sebe. Međutim, ja sam siguran da je još uvijek itekako moguće ponuditi rješenja koja reflektiraju opći javni interes. Kad ljudi vide to, ja sam imao situaciju kad sam došao u ministarstvo, kad sam pokazao svojim radom da ne mislim tamo krasti ili ne mislim tamo petljati, nego mislim raditi za opće dobro, da vam ljudi okreću se na jedan pozitivan način i vi za čas imate niz saveznika, dakle bez obzira na ideologiju koja bi nas mogla po nekim pitanjima podijeliti. Dakle, po tom pitanju moramo zajedno ići naprijed, ja mislim da još uvijek se to može, ali krajnji je čas. Mislite li da je projekt Zagrebačkog Manhattana dobar za Zagreb? Ne, definitivno nije. Dakle, tu nije poštivana struka. Dakle, Zagrebački GUP je jedna od tema na kojoj svakako mislimo raditi. Hrvatska i Zagreb ima itekako vrlo dugu i tradiciju i kulturu.
Tako da pitanje arhitekture gradske, pitanje civiliziranosti je nešto što kod nas postoji. Postoje strukovna udruženja, postoje renomirani i ustanove i fakulteti, dakle ne pojedinci, jer mi često u Hrvatskoj imamo takozvane režimske stručnjake koji sa svojim titulama se potpisuju i hvale neka rješenja. Dakle, toga imamo, ali i od toga se treba boriti, jer oni su i vrlo važan dio klijentelističke mreže koja koči razvoj Hrvatske. Ali mi imamo institucije, dakle fakulteti, akademije, dakle udruženja strukovna koja ovdje imaju itekako šta za reći i čije mišljenje treba uvažavati. To je bogatstvo društva. Možete li nam pokušati objasniti zašto u Zagrebu plaćamo smeće skupo ako ga sada razvrstavamo? Mogu vam pokušati objasniti. Ako vi gradite nešto što nije sustav, onda u stvari možda samo dokazujete da se ništa ne isplati činiti. Što znači organizirati odvojeno prikupljanje papira ako nemate vlastitu sortirnicu gdje se to konvertira u robu koju možete prodati, nego se oslonite na podizvođača i koncesionara koji kaže je sad je ovako, sad je onako, vi ne znate ni koliko papira, ni kakvog papira, ništa ne znate. Samo kažete da oni slabo tu, oni vam tvrde da slabo znači, prolaze. Znači nije uspostavljen sustav. Dakle, mi nemamo sustav. Bio razgradivi otpad, to je jedan cirkus. Kako je moguće da podijelite 17.000 kompostera građanima po nekom ključu? Ne pratite šta oni s time rade, ne pratite količinu biorazgradivog otpada u ostatku koji se prikuplja, onda poslije toga dijelite posude. Te posude, kante takozvane po gradu su razbacane, ne znam po kojem kriteriju. I te kante ne mogu biti tako izložene javnosti, javnom prostoru, nego moraju biti pod kontrolom korisnika. Dakle, individualizacija odgovornosti je vrlo važna i korisnici će biti spremni za to onoga časa kad vide da odgovornost postoji i u pružatelju usluge. Mi za sada vidimo jedno kaotično stanje koje je u stvari nužno rezultira samo povećanjem troškova. Na koncu scenarij je jasan jer smo mogli vidjeti u vodoopskrbi. Dakle, cijena vode u Zagrebu je skočila za nekoliko puta u svega 15 godina pod izlikom pročistača. Danas gradonačelnik ima novu izliku, to je takozvani centar za gospodarenje otpadom, gdje će opet reći to mora poskupiti, tako da je ovo tek prvi korak koji je nastao. A naravno, rješenje je moguće sasvim drugačije, da se s građanima radi na način partnerskog odnosa, da im se honorira sve ono što odvojeno prikupe i da račun bude u velikoj sprezi sa ponašanjem korisnika. Njihovo kvalitetno ponašanje i odvajanje pruža priliku u komunalnom sustavu da je jeftiniji, da ispunjava ciljeve kružne ekonomije koja je itekako danas bitna. Danas to je vezano i za klimatske promjene, i za sve, za čuvanje resursa. Dakle, sve povezano, ali naravno da je to jako teško razmotriti na jedan kratak, plitak način i to gradonačelnik i njegove službe koriste da bi napravile kaotično stanje. Gospodine Dobrović, hvala vam najljepša na gostovanju N1 Studiju Živo. Pratit ćemo svakako i dalje sve aktualnosti u glavnom gradu, pa i vaše inicijative. Hvala lijepo.